ja bi evo možda uvodno kazao, danas smo malo zakasnili zbog toga što smo i kolega Beroš i ja bili na sjednici vlade. Vidjeli ste ili bili vaši kolege koji su pratili rad vlade, da je vlada donijela jedan cijeli set mjera, prije svega gospodarskog karaktera, jer u situaciji kad se planiraju rigoroznije mjere vezane za provođenje epidemioloških mjera u Republici Hrvatskoj, naravno da to treba pratiti sa odgovarajućim i financijskim i socijalnim, sektorskim, horizontalnim mjerama kako bi hrvatski ljudi što manje osjetili i imali što manje štete vezano za ovu situaciju sa kojom smo se svi suočili. Njihov ukupan broj 69, ukupno imamo 1109 testiranja, od kojih je 50 u tijeku. Nešto veći broj testiranja ukazuje upravo na to da epidemiolozi postupaju u svim ovim slučajima za koje već znate i najuže kontakte šalju na testiranje, ali isto tako očekivano epidemiološka situacija će sljedećih dana biti drugačija. Međutim, usprkos toga, činjenica je da ako kompariramo naš porast i našu krivulju rasta broja oboljelih sa nekim drugim zemljama u okruženju koje su imale dupliciranje broja njihovog bolesnika u kraćem vremenu, ovo daje određeni optimizam i ukazuje da su naše mjere koje provodimo do sada učinkovite i što je najvažnije da smo ih proveli pravodobno. A to su Rijeka, Zagreb, Varaždin, Sisak i Karlovac, koje listi možemo dodati još dva grada, to je Slavonski Brod i Zabok. I dalje je situacija takva da za pacijente imamo ili povratak iz inozemstva ili da su bili u bliskom kontaktu sa nekim oboljelim koji se vratio iz inozemstva.